Razgovor s Bogom. Iskra Božjeg vlastitog života udahnuta je u ljudsko tijelo, čineći čovjeka živom dušom, nositeljem moralnih darova i dajući mu volju za usmjeravanje vlastitog djelovanja. On ima privilegiju postati dionikom božanske prirode. To će mu dati snagu da pobjedi zlo i da ljubi i bira ono što je dobro. On ima savjest koja će pod Božjom kontrolom odobriti ispravno i osuditi krivo. I moći će, ako želi, imati zajedništvo s Bogom. Može hodati i razgovarati s Bogom kao što je to činio Henok. Ovo sveto prijateljstvo nije uskraćeno nikome tko vjeruje u Krista kao svog osobnog spasitelja. Jedna otvorena veza. Henok je hodao s Bogom i kad bi ga kušač napao, mogao je razgovarati s Bogom o tome. Nije imao pisano je kao mi, ali je imao spoznaju o svom nebeskom suputniku. Postavio je Boga svojim savjetnikom i bio je u bliskoj vezi s Isusom. Henok je bio počašćen na svom putu. Bio je prenesen na nebo bez da je vidio smrt. A oni koji će biti preneseni na kraju vremena, bit će oni koji komuniciraju s Bogom na zemlji. Bog nam govori preko prirode i otkrivenja, preko svoje providnosti i utjecaja svoga duha. Ali sve to nije dovoljno. Neophodno je da i mi pred njime otvorimo svoje srce. Da bismo duhovno živjeli i imali duhovnu snagu, moramo održavati stvarnu vezu sa svojim nebeskim Ocem. Naše se misli mogu baviti njime, možemo razmišljati o njegovim djelima, dokazima njegove milosti, njegovim blagoslovima, ali sve to još nije u punom smislu riječi održavanje veze s njime. Da bismo stupili u vezu s Bogom, moramo poželjeti i ispričati mu nešto iz svog stvarnog života. Molitva je otvaranje srca Bogu kao prijatelju, ne zato što bi bilo neophodno da mu otkrijemo što smo, već zato da bismo sebe osposobili da ga primimo. Molitva ne spušta Boga k nama, već nas uzdiže k njemu. Naš nebeski Otac čeka da izlije na nas obilje svojih blagoslova. Naša je prednost da možemo obilato piti s izvora beskrajne ljubavi. Zar nije onda čudno što se tako malo molimo? Zašto bi sinovi i kćeri Božje oklijevali moliti se, kad je molitva ključ u rukama vjere koji otvara nebeska spremišta u kojima se čuvaju neograničene zalihe svemoćnoga? Ako se ne budemo neprestano molili i budno stražili, izložit ćemo se opasnosti da postanemo nemarni i da skrenemo s pravog puta. Ako gajimo bezakonje u svom srcu, ako smo prionuli uz bilo koji grijeh koji nam je poznat, Gospod nas neće čuti, ali molitva pokajničke skrušene duše uvijek će biti prihvaćena. Kad ispravimo sva zla kojih smo svjesni, tada možemo biti uvjereni da će Bog odgovoriti na naše molbe. Stalni kontakt. Nema vremena niti mjesta koje bi bilo neprikladno da se uputi molitva Bogu. Ne postoji ništa što bi nas moglo spriječiti da podignemo svoje srce u duhu iskrene molitve. U mnoštvu na ulici, zaokupljeni poslovnim obvezama, možemo uputiti molitvu Bogu i zatražiti božansko vodstvo kao što je to učinio Nehemija dok je iznosio svoj zahtjev pred kraljem Artakserksom. Klijet razgovora može se naći ma gdje se mi nalazili. Iznesite Bogu svoje potrebe, svoje radosti, svoje tuge, svoje brige i svoje strahovanja. Vi ga ne možete preopteretiti, vi ga ne možete zamoriti. Onaj koji je izbrojao vlasi na vašoj glavi nije ravnodušan prema potrebama svoje djece. Jakov 5.11 kaže, jer Gospod je pun samilosti i milosrđa. Njegovo srce puno ljubavi dirnuto je našim žalostima, čak i kad samo govorimo o njima. Iznesite mu sve što zbunjuje vaš um. Onome koji u svojoj ruci drži svjetove i upravlja svim poslovima svemira, ništa nije suviše teško nositi. Ništa od onoga što se na bilo koji način tiče našega mira, za njega nije suviše neznatno da bi mu ostalo neopaženo. Nema ni jednog poglavlja u našem iskustvu koje bi za njega bilo suviše mračno za čitanje. Nema problema koji bi za njega bio pretežak i nerješiv. Pitaj, traži i kucaj.
tražite. To traženje pokazuje da ste svjesni svoje potrebe. Budete li tražili u vjeri, primit ćete. Gospod je dao svoju riječ, a ona ne može iznevjeriti. Kad mu se približite s pravom skrušenošću, ne trebate misliti da ste drski ako tražite ono što je obećao. Kad tražite blagoslove koji su vam potrebni za usavršavanje karaktera po uzoru na Krista, Gospod vas uvjerava da je vaša molba u skladu s obećanjem i da će biti ispunjena. To što osjećate i znate da ste griješni, dovoljan je razlog da tražite njegovu milost i suosjećanje. Uvjet da možete doći k Bogu nije da budete sveti, nego želja da vas On čisti od svakoga grijeha i opere od svih bezakonja. Naša velika potreba, naše stanje potpune bespomoćnosti koje čini prijeko potrebnima Boga i njegovu spasonosnu silu, i sad i uvijek nam daje pravo da se molimo. Tražite. Nemojte željeti samo njegov blagoslov, nego i njega samog. Čitamo u Jobu 22:21: S Bogom ti se sprijatelji i pomiri i vraćena će ti opet biti sreća. Tražite i naći ćete. Bog vas traži, a sama želja da dođete k njemu nastaje pod utjecajem privlačne sile njegova duha. Pokorite joj se. Krist se zauzima za iskušane, zalutale i malovjerne. Želi ih uvesti u zajednicu sa sobom. I u prvo ljetopisa 28:9 kaže: ako ga budeš tražio, daće ti se da ga nađeš. Pucajte. Dolazimo k Bogu po osobitom pozivu, a On nas čeka da bi nam poželio dobrodošlicu u svojoj prijamnoj dvorani. Oni što čeznu za Božjim blagoslovom, neka zakucaju i zatim pričekaju pred vratima milosti, govoreći s čvrstom uvjerenosti: ti si, Gospodine, kazao, jer svaki koji moli, prima, tko traži, nalazi, i tko kuca, otvara mu se. Matej 7:8. Stariji brat našeg ljudskog roda je pokraj vječnog prijestolja. On promatra svaku dušu koja svoje lice okreće prema njemu kao spasitelju. On iskustveno poznaje slabosti ljudskog roda, zna koje su naše potrebe i gdje počiva težina naših kušnji, jer On je bio iskušan u svemu kao i mi, osim grijeha. On bdije nad tobom, Božje dijete, koje strepiš. Jesi li u kušnji? On će te osloboditi. Jesi li slab? On će te ojačati. Jesi li u neznanju? On će te prosvjetliti. Jesi li ranjen? On će te izliječiti. Najveće poštovanje. Poniznost i strahopoštovanje trebaju obilježiti ponašanje svih koji dolaze u Božju prisutnost. Mi pred njega možemo stupiti sa sigurnošću u Isusovo ime, ali ne smijemo pristupati s drskom uobraženošću, kao da je On ravan nama. Postoje oni koji se velikom svemoćnom svetom Bogu koji stanuju u nepristupačnoj svjetlosti obraćaju kao nekome tko je jednak ili čak i podređen njima. Dolazi do sve većeg porasta nepoštovanja prema našem Stvoritelju i sve se više zanemaruje njegova veličina i njegova uzvišenost. Ali Bog nam se obraća u ovim posljednjim danima. Kada se začuje tih i tanak glas koji slijedi nakon vihora i oluje koja je rušila stijene, neka svi prekriju svoja lica, jer Bog je vrlo blizu. Neka se sakriju u Isusu Kristu, jer On je njihovo sklonište. Rascijep u stijeni zaklonjen je njegovom vlastitom probodenom rukom, dok ponizni sluga čeka priklonjen da čuje što Gospod govori svome sluzi. Velika privilegija. Divno je što mi, nedostojni i grešni smrtnici, možemo upućivati Bogu svoje molitve sa uspjehom. Što može čovjek više željeti nego da je sjedinjen sa beskonačnim Bogom? Iako slab i grešan, čovjek ima povlasticu da razgovara sa svojim Stvoriteljem. Možemo izgovoriti riječi koje dopiru do prijestolja cara svemira. Možemo putem razgovarati s Isusom i On nam govori: ja sam ti s desne strane. Možemo razgovarati sa svojim Bogom u svojim srcima i živjeti u zajednici s Isusom. Iako zaokupljeni običnim svakodnevnim poslom, možemo težnji svoga srca slati Bogu jednim uzdahom, tako da nas ljudsko uho ne čuje. Ali ta riječ ne umire
ne gubi se. Ništa ne može ugušiti težnju duše. Ona se diže iznad ulične buke, iznad huke strojeva. Bog je onaj kome mi govorimo i On nas čuje. Tražite dakle, tražite i primit ćete. Tražite poniznost, mudrost, hrabrost, veću vjeru. Na svaku iskrenu molitvu doći će odgovor. Možda taj odgovor neće doći u željenom obliku ili u očekivani trenutak. On će ipak doći na način i u vrijeme koje će najbolje odgovarati vašim potrebama. Na molitve koje upućujete Bogu u samoći, u nevolji ili kad ste umorni, Bog će vam odgovoriti ne uvijek kako vi očekujete, ali uvijek za vaše dobro. Put do Božjeg prijestolja uvijek je otvoren. Ne možete uvijek biti na koljenima u molitvi, ali vaše se tihe molbe mogu stalno uzdizati Bogu za snagu i vodstvo. Kad budete u iskušenju, a to će se događati, možete pobjeći u tajno mjesto Svevišnjega. Njegove vječne ruke bit će pod vama. Molite se s poniznim srcem. Često tražite Gospodina u molitvi, na skrovitom mjestu, sami, oko će vidjeti Isusa i uho će se otvoriti Isusu. Izlaziš iz tajnog mjesta molitve kako bi prebivao pod sjenom svemogućega. Kušnje dolaze, ali ti se sve više i više približavaš Kristu i stavljaš svoju ruku u njegovu ruku. Tada stječeš bogato iskustvo, odmarajući se u njegovoj ljubavi i radujući se njegovoj milosti. Brige, nedoumice i tjeskoba nestaju, a ti se raduješ u Isusu Kristu. Duša je brza čuti očev glas i vi ćete komunicirati s Bogom. Sve kritike su odbačene, svako osuđivanje drugih je izgnano iz duše. Javna molitva. Svi bi trebali osjećati kršćansku dužnost, biti kratki u molitvi. Kažite Gospodu ono što želite, ne obilazeći čitav svijet. U privatnim molitvama možemo se svi moliti koliko nam je drago i biti opširni koliko god to želimo. Možemo se moliti za sve rođake i prijatelje. Soba je mjesto gdje se iznose sve osobne teškoće i iskušenja. Zajednički sastanak u slavu Božju nije mjesto na kome se izlijevaju tajne srca. Postoje, bojim se, ljudi koji ne iznose svoje osobne nevolje u privatnoj molitvi, nego čekaju da to kažu na sastancima za molitvu i stoga nekoliko dana pripremaju svoju molitvu. Takvi su prava opasnost za molitvene skupove. Oni ne zrače nikakvu svjetlost, nikoga ne podižu. Njihove hladne, ledene molitve i duga svjedočanstva bacaju sjenku na sve. Svi se raduju kad oni završe i skoro je nemoguće osloboditi se ledenosti i tame koje oni donose na sastanak svojim molitvama i opomenama. Prema svjetlosti koja mi je dana, naši sastanci trebali bi biti duhovni i društveni i ne suviše dugi. Rezerviranost, oholost, taštinu i strah od ljudi treba ostaviti kod kuće. Na ove sastanke ne smijemo ponijeti sitna razmimoilaženja i predrasude. Kao u kakvoj složnoj obitelji, jednostavnost, blagost, povjerenje i ljubav trebaju vladati među braćom i sestrama koji se tu sastaju kako bi se, sjedinivši svoje svjetiljke, okrijepili i osnažili. Privatna molitva. Nije dovoljna samo molitva u obitelji ili u Božjem domu. Vrlo je važna i tajna molitva. U samoći duša je otkrivena sveznajućem oku Božjem koji ispituje sve naše pobude. Tajna molitva, kako je ona dragocjena. Općenje duše s Bogom. Tajnu molitvu treba čuti samo Bog. Nijedno znatiželjno uho ne smije čuti teret duše molitelja. U tajnoj molitvi duša je slobodna od okolnih utjecaja i uzbuđenja. Ona se smjerno, ali žarko uzdiže k Bogu. Tajna molitva se često zbog vrlo bučnog glasa izobličuje i gubi svoju dragocjenu namjenu. Umjesto blagog, smirenog povjerenja, umjesto tihog, smjernog općenja duše s Bogom, podiže se ton glasa, uzbuđenje raste, pa molitva gubi svoj blagi, sveti utjecaj. Nastaje bura osjećaja i riječi usred koje je nemoguće čuti onaj tihi, tanak glas koji govori duši u tajnoj, istinskoj usrdnoj molitvi.
tajna molitva, ako se pravilno primjenjuje, rađa mnogo dobra. Ali molitva pred cijelom obitelji i susjedima nije tajna molitva, makar je mi smatrali takvom i iz nje se ne prima božanska snaga. Blagodatan i trajan će biti utjecaj koji dolazi od onoga koga tražimo u tajnosti, jer je njegovo uho otvoreno za molitvu koja dolazi iz srca. Duša opći s Bogom pomoću spokojne, jednostavne vjere, skupljajući zrake svjetlosti koje će je osnažiti i podržati u sukobu sa Sotonom. Bog je naša tvrđava. Na osamljenom mjestu molitve, gdje nas može vidjeti samo Božje oko i čuti samo njegovo uho, možemo izlijevati sve svoje najskrivenije želje i čežnje Ocu punom neizmjerne milosti. Dok duša u miru i spokoju čeka, glas koji nikad nije propustio odgovoriti na vapaj nevoljnika, progovorit će i našim srcima. Oni koji se u osami obraćaju Bogu, iznoseći mu svoje potrebe i tražeći pomoć, neće se moliti uzalud. Primjer molitve. Naš nebeski Oče, dolazimo pred Tebe u ovom trenutku onakvi kakvi jesmo, siromašni, potrebiti i bespomoćni, osim ako naš slučaj ne uzmeš u svoje ruke. Ti si rekao, neka se uhvati za moju snagu i pomiri se sa mnom, i on će se pomiriti sa mnom. Neka molba ove zajednice dođe pred Tebe u ovom trenutku kao sila pred Tvoje prijestolje. Znamo da naš Spasitelj stavlja svoje ruke pred Tebe govoreći, urezao sam ih na dlanovima svojih ruku. O Bože, molimo Te Kristovom ljubavlju da primiš naše molitve za one koji odlaze. Oni ne znaju što ih čeka, ali imaju Tvoje obećanje da će Tvoja pravednost ići pred njima i da će slava Gospodnja biti njihov zaštitar. Spasitelju, mi Te volimo i želimo da se u Tvoje stado okupi svaka duša koju je moguće spasiti. Molimo Te, prožmi cijelu zajednicu svojom svetošću ovog subotnjeg dana. Neka nebeska svjetlost obasja Tvoj narod. Neka Sveti Duh počiva na onima koji će nas napustiti. Gospode, rekli smo im da ćemo se moliti za njih i sada iznosimo svoje molitve u njihovo ime, moleći se da im pomogneš obući svu Božju opremu. Stavi ih pod svoju skrb, Gospode, i pripremi ih za službu. O Gospodaru moj, otvorim vrata na koja mogu ući. Ovdje su neki koji se pripremaju otići u Kinu. Osposobi ih za službu, Gospode, daj im hrabrost i pripremi put pred njima. Učili su kako prenijeti Božju istinu ljudima svoje narodnosti. Hoćeš li im pomoći, Oče? Molim Te, Gospode, da probudiš crkvu kao nikada prije. Potakni njihova srca. Mnogi od njih se sada nalaze u paraliziranom stanju jer su učinili tako malo. Ali kad počnu koristiti svoje sposobnosti za Tebe, znamo da ćeš im dati svoju oživljujuću moć. O nebeski Oče, molim Te da, pored Isusa iz Nazareta, blagosloviš cijelu ovu zajednicu. Neka grešnici u Sionu osjete Božju moćnu silu na sebi. Neka drhte pred Tobom da Te ne zanemare tražiti dok nije prekasno. Molim Te, otvori njihova srca da prime Spasitelja koji je kucao, kucao i kucao, sve dok mu se kosa na glavi ne smoči od noćne rose. O moj Oče, molim Te u Kristovo ime, djeluj na svako srce u ovoj zajednici. Molim Te da se otkrije spasenje Božje i da oni među nama koji su svojim donacijama nesebično pomogli djelu, ne postanu umorni u činjenju dobra. Znamo da im dolazi poziv za pozivom, ali Oče, Ti im daješ dar za darom i daješ im blagoslove rose, sunca i kiše, čineći njihova polja plodnima. Molim Te, nebeski Oče moj, da obilni blagoslov neba padne na ovu zajednicu kada nakon što se vrate svojim domovima pokušaju na svoj skroman način posjetiti svoje susjede, pomoći bolesnima i vršiti misionarski rad gdje god se nalazili. O moj Oče, gledam upravo u Tebe. Čuo si moje molbe puno puta. Vjerujem u Tebe, radujem se u Tebi i znam da će Tvoja riječ biti potvrđena. Blagoslovi grešnike ovdje, blagoslovi i mlade. Dok idu u naše škole da se obrazuju, pripremi ih da postanu misionari za Boga. Prihvati ih takve kakvi jesu, okruži ih rukama svoje milosti i voli ih bez zadrške,
i tvoje sveto ime će biti proslavljeno kad ti okupiš ljudsku obitelj kod kuće, kad se ujedinimo kao članovi kraljevske obitelji, djeca nebeskog kralja. O, zahvaljujem ti što imamo Boga koji čuje molitve, što imamo spasitelja koji suosjeća s našim slabostima i što imamo privilegiju raditi na spasenju duša. Blagoslovi naše pastore, prožmi ih svojim snagom, neka Duh Sveti siđe na njih, neka se nebo otvori, neka se otkrije svjetlost tvoje slave i neka se zna da postoji Bog u Izraelu koji čuje i uslišava molitve. A sada sve predajemo tebi. Znamo da će ovi misionari biti čuvani tvojom moći, jer samo ih ti možeš čuvati. I tvoje će blagoslovljeno ime imati svu hvalu, svu slavu, sada i zauvijek. Amen.